Prekjučer sam, poštovani gledalci, cijeli dan bio u Srebrenici od ranog jutra do kasnog mraka. Admir Salihović, naš urednik i producent, također dijete Srebrenice, koji je tog 11. ostao bez oca i djeda, a tada je imao samo 2 godine, bio je sa mnom i snimateljem. Teško je podnijeti tu prazninu Srebrenice. Nakon dženaze nigdje nikoga. Niti Bošnjacima, niti Srbima, a ne zna se koga ima manje, je tamo lako. Pust grad. Nisam želio nepristojno i nekulturno da pozovemo žene, majke, sestre Srebrenice da nam dođu u studio. Njima treba ići na noge, a neki bi trebalo da im kleče pred nogama. One su večeras naše domaćice u njihovoj kući, a ne naše gošće u našem studiju. Ne žive sve majke Srebrenice u gradu, većina je van grada, u okolnim selima. Kako žive same bez igdje ikoga? Da li ih je strah? Od čega? Kako žive? Da li se plaše ovih priča o ratu? Kako je zanoćiti na osami bez igdje ikoga, pa ni komšije? Prekjuče smo otišli u selo Bajramovića, gore, podaleko iznad Srebrenice, baš u pravim brdima. Kažu da je tu kraj svijeta. S nama Nura Begović i Aide Šehović. Aida je rođena Banja Lučanka, izbjeglica, prvo Turska, pa Njemačka, pa Amerika i u aprilu ove godine, nakon 29,5 godina, se vratila u Bosnu. Živi i volontira u Sarajevu i Srebrenici. Ona je sada kćer majkama bez sinova. Majka Nura je ostala bez 3 sina i muža. Zatrto sjeme. Ni snahe, ni unučeta. Majka Refija bez sinova, 3 i muža. Ima jednu kćer vani. 200 metara između te dvije njihove osamljene kuće, pa žive zajedno. Da li me neko iz Sarajeva otišao da ih pita nešto? Da li uopšte iko zna gdje i kako žive? Da li ih je strah? I nemojte se iznenaditi kada u ovoj reportaži čujete i malo smijeha i šale. To je radost što im je došao neko. Suza krene kada Refija kaže i moj sin se zvao Senad. Smijeh krene jer su željne samo jednog, ali vjerujte samo jednog, razgovora. Razgovorno su i željne, i žedne, i gladne. Neka se razgovor ori pustim srebreničkim kućama. Ovdje, kad je Srebrenica, gori kraj svijeta, nema više. Može preći. Jeste, to ono, možete da doli, onda idete tamo za Milče, presičite put. No, koliko kad se vraćate doma. Evo, tu je kuća, a mi ćemo najde se tuda parkirati. Gdje je kuća? Evo ona kuća. Vidite koliko su oni njoj skratili kuću. Manja nego što je bila. Evo, ovdje ćeš moći se najde parkirati tu, a ovdje ćemo da se parkirati. A je to tvoja kuća? Evo, evo, Nurna kuća moja je tamo iza noga, ali ne moramo tamo ići. Bliže ćemo, voćemo biti. Nema problema kako biti. A možeš li gore? Mogu polako, ću idem. A vas dvije budete zajedno? Pa ja, zajedno smo ovako, hodamo zajedno i... A same živite svakako? Sama i spavamo zajedno. Možeš? Sigurno? Sigurno. Kako je li idete sami nekako? Ja šta radi, idemo pješke, neko isučeske cane i hajmo do Luce. A možete li sa pješke? Mogu. Zdravlje? Pa dobro, alhamdulillah, hvala Allah, pa idem. Ja znam da se dame ne pitaju za godine, ali koliko je majka? Pa eto šta nisi. Pa nemojte, loš sam u procenu. Mlada je ona, mlada. Jeste. Koje ste godište? 47. Hej, ja to navaču, kako? Evo kese, majko. Ja ću, oči. Hajde, hajde, vam, pa. Ja ću mi taj sidi. Hajde. Bojru, bojru. Hajde, Miro, hajde, da ovako vratim stol. kako treba, ja ću. Evo. Pa ti sve radiš. Pa moram raditi. Pa mi radimo sve Boga. Pomogne. Neće nas. Hvala vam, da, Allah. Ovdje ti neko naće nas i da nas upustimo. Biće. Pa ja. Hajde. Evo sina kakva lužina od cvijeta. Ajde. Mantanke su uvijek drugo. Majko, ćeš da ja odložim? Ja sam pravi. Ja ložim vas. Pa mi nije dao. A gdje ću sutra biti? Ore ja, moram opet ložiti. Hajde loži, hajde šuti. Hajde ja. Hvala jedan biznik, onda te ja namošim dati. Šta je bilo? Izbor bijem koji prošli? Pretprošli. Kažu... 18. Ja. Kaže, oni plaćaju tamo vam. Znate te šta? 365 dana, mene je jedan dan da neko smučio da kaže, evo dobro, ja idem tješki, ispostavljena sam, kao hoće li spaziti, hoće li da stavimo, hoće li ono, jer ću niskem da mi je rođeni brat, idem tješki. Nema ko nam nije stao, mi nismo štjeli. Tješki? Mi nismo štjeli. Koliko ima kilometra? 5 kilometra. Dakle ima više. Ali kad su izbori, on bi vas zapogledali. Ima možda 6, ima možda 6. Ima potreća. Niste normalno, kako niste normalno. A ja, i ti kaj, hajde da naložiš vatru, ja tako. Ako ti mu jutro naložiti. Ali majko, ne moraš za mene glasati, ja hoću onako... Nima za glasanje. Sanči, hoćeš nam Sanči dati televiziju, onaj intervju. Hoće, evo mogu ja, može. Hajde, zvijte, ja nisam dao da... Majko, moja, ne ispirajte se ništa. Ej, hitno ima srce i ne mora. Ja sam joj... Skupit ćemo se, alhamdulillah. Tako je. Danas Bog nam više ima još. Danas Bog ima, kako je priroda bila propešla se rođece, pa svi preotruju. Ure, znaš sve je dobro to ti. Hoćeš tanjira, neć? Ne, začuj po jedan, ako hoće neko ono. Ja. Manje, oni će te, sve će te vnaći. Eto, tu dobra ima, eto, samo sa sasvim Nura ima. Nura ko u svojoj kući. Nura ko, pa Nura. Ja sam Sergio navikala. Dobro je ona, šta radiš? Evo ovako ćete. Uzimajte, da vi sad uzmite, ja znam da ste vi gladni, stvarno ste gladni. Svi. Najviše kukla. Ja, evo ga čevapi. Evo ga. Jesu. Čevapi? Jesu. Evo ga i borec. E, znaš ovo mi ja. Stavi je, hajde uzmem čevapi. Ja, ima. Da mirišemo do Sarajeva. A vi? Vi da gorimo, nema rodla, ni pita se skuvati. Ja ne mogu učiniti. Ne možeš učiniti. Pa evo, Boga, vidi tu me ruke, nisu imali se briju, evo. Vruća, još u vruća. Vruća. A vid vruća. A kod vas? Ne, uvijek vruća je ono što... Pa ovo, ja ne mogu. Mene zima uvijek. Sad treba je sad vruća. Još čaš, evo. Eto. Nura će ti svašta naći ovdje. Tako. Mi smo došli da radimo. Ali morate malo jesti. Gledate li televiziju? Gledate li vijesti? Gleda ovo, nećete brez vijesti da zastavite. Plašite se. Ne plašite se. Što se plaši? Slučaj ratu to. Znam još to. Kažu te plaši. Plašim se radi vas ovi mlađije. A moj život prošu. 3 sina i muž. Nije vrijedan moj život samo. Jel ovo je vrijedno? Ja samo se plašim vas o omladini. Da opet nakon ne zagovorim. Kako god ko hoće, ali ja ne vjerim više nikome i nije tako. I znam po pričinu, ali neće ljudi, nisu svi ljudi isti ovdje, mi iskreno moramo. Ali ne smiju nam ništa reći, istu koji 92. i kad bi htjeli da nas spasi i da nam pomogne neko, ne bi nam to smio. Evo ga sad je liko od komšija nazvao i da kaže pa nije to dobro. A šta ćemo, plašimo se ovo omladine što ostalo, hvala Allah ko ima, evo ome djece dođu. Isto ko i moja djeca, ali ja da kažem da to više nikad se ne ponovi nikome. Ne je bitno koje vjere bio, svačija je majka rodila djeta svoje, jel' tako? Ali onda klikom se... Nek počne neki nacionalista ovdje ekstrem koji mi znamo, nek samo počne družit će jedva dočekati. E to ne treba više dozvoliti nikako ni da pričaju o ratu. Ja ovu odla kad nekad odem tam, nekad meni vam dođe, da vas vatim u svoj mjesečno kako sad ima međe da kaj. Ima sad međe da ima međe. Orako neću neće da međe da. Ja se svrznam. Dođe Lisica, da. A počne mi Lisica kokoši. Jel ne voliš topu? Ne volim Boga, ne volim. A senate se smrzlo. Imaš kakve papuće ili vuneni čarape? Evo papuće. I ti njem vuneni čarape, Nura. Vunene? I ono pravi. A ja obuku ove, vidi ove. Kaži. Ja ovaj očaj. Sarajevski. Sad će biti, ne mogu šta si. Kako se ovo zove? Oboj nosi kao svoj, jel? Ne, vi ovo. Samo ti... Meni u nogama bilo hladno. Ali da, ja nešto sam što. A pitanje kakva izolacija i to sve uglavno. Hladan zid. Kako je njemu ime kao Izvintor, kako vam ime sam? Ja sam Admir. On je Omar. Omar? Jeste. I Senad. Ona je imala sina Senada. Ja Senad se zvala. Ja. Smijem Nuro Senad doza paliti. Pa što ne smijem? Tamo tasno pijeta. Ja ne smijem da pitam. Pa, odaš ta. Sad ćemo mi najbolji. Eto, sad ostavio. Ne čuješ joj nikad. E, ješ Aida, to kafa. E, jeste kafa. E, ješ Aida, moramo da uznamo jeti. Sad ćemo biti Banja Luka. Banja Lučanka koja se vratila iz Amerike. Koliko si da vidio Banja? Vani? U Americi? Nuro, šesta. Ja sam rekla da odješ ne. U Americi od 97. do 2020. A kada sam vidio Luka? Hajde, neka mi se nima. Kako ovo vidi? Kako? A sve se grije. Ali se loži samo s ove strane. Ja. Ali se širi na ovo. Aha, evo uzijela sam ja ovo. Jesi li majko cug izvukla ili uvukla? Kad se ovuče, sporije gori. Kad se izvuče, onda... Jeste. Pa ona izvlačila. Ali nju računam kao povratnicu. Pa povratnicu, iz Amerike se vratila. Jesam se vratila. A jeste čuli... Jesi ti normalna? Ja sam normalna. Normalna i svjesna. Aida je u projektu Što te nema. To je onaj projekat, koliko je gradova? 15? 15 gradova, 15 godina. Trećina mog života. Trećina života se u tom projektu. To je ono kada se šolje skupe. Filđani. I nema kahve, nema. Nego je pravo. Ima. Ali nema. Ne, filđani se skupljaju stalno. A onda svakog 11. jula smo na trgu, javnom, na trgu u nekom drugom gradu, onda redali sve filđane koje smo dotad sakupili. I punili ih kafom i ta je kafa čekala cijeli dan da se popije, nije se nikad popla i onda na kraju se raspremao. A stranci, recimo, razumiju li tu simboliku? Razumiju. Sad pitanje, svih pitanja za Aidu je što se Aida vratila. Dok svi odlaze, bježe glavom, bez obzira napuštaju, dobro situirani, sve Aida se vrati. Što? Pa da, sad bi nas ujedani za Hajru. Gde? A, može. Jel da? Vid, ekstra smo stavu jedan. Ja se vidim. Bogam. Ništa nije slučajno. Sve. Ništa nije slučajno. Sve je slučajno. Vratila sam se zato što ovdje pripada moja zemlja. Zato što osjećam odgovornost. Mislim, mi smo... Ove žene su meni inspiracija. Evo, slušajte, što sam se ja vratila. Rad ovih žena. Šta se za tebe u stvari, majke Srebrenice? Znaš kako ja to gledam, baš pokušavala sam sama za sebe da napišem malo Hajri. I teško mi je. Čovjek se rodi u jednoj porodici, ali čovjek isto bira određenu porodicu. One su moje izabrane majke. Moja majka umrla 2009. A ja sam našla 2019. kost moga brata. I meni je sad lakši. Samo ovo sam našla. I njegova trenerka, original njegova trenerka, isto ko da je sad skinuo. Nuro, vi ste u ratu izgubili koga, majko? 3 sina i muža. Koji su bili godište, sina? 71., 73., 75. Svi su padom u Srebrenici? Svi padom u Srebrenici, ja s njima krenula zajednički. I ja samo u to došla. A s njima ste krenuli preko šume? Preko šume. To od 95. u julu? 95. u julu. Malo ljudi znao, koliko je bilo žena u koloni? A bilo je nas, ali svako ide sa svojim, a bilo je. Niste htjeli da se razdvojite od njih? Pa niste razdvojila nas, granate i četnici razdvojit će nas. Oni voze nekud kamionima, odvoze, nekud ide on. U Karmeni staviše u kamion. Sa djecu. Jedna žena nosla vode, ja imala razladnju, aj reko Bože pomoze, utišće, valjda će nešto biti da ih prebace do... Bolnice. Ja, tamo na ukladnja. Ja dolazim s kamionima da siđem. on meni ovako uzeše djecu, jedan četnik. I odade, ja kajem, to su moja djeca, idem ja s njima, kaj ne moreš ti ići, jer meni ovako gurni, kaj. Oni se okrenuće, aj mama doći, ovo mi kaže tebi. Kako onda, tak i danas. To je bio posljednji put. Posljednji put, eto ti. I tam kajem, hvala Allah, kad me ostavio, pano. Nisu meni sami sinovi, gdje su mi znaje, gdje su unučaci, inače su završila. Nisu oni bili oženi? Nisu. Ja sam dvojicu našla, Mirsada i Fuad, ali još nisam našla. Majko Refija, koga ste vi izgubili u ratu? Izgubila dva sina u ratu, a jednoga sina prije rata i muža. Oni su prije rata umrli, znači? Prije rata, na 6 mjeseci muža, onoj sin 85. ugušio se, onoj 69. A Sanodić je ovo su nastali povodom Srebrenice. Senanci je ovo sin, dževa. Otišli sa kolonom? Sa kolonom otišla, ona ga je vidla mu Sanoda kad je nosio tu njenu granu. Znači vaš je sin nosio ranjenog sina od Nure. Jeste li je našli, majko Refija? Jesmo, 2005. sam Sanoda ukopovala i do 12 godina opet našla pola nešto, ono opet dokopovala. Bilo mi je gori nego prvi put. Reeksumacija rađa? Ja. A drugog sina? A drugi sin je nošljen na snogom, kompletno tijelo mu je bilo na snogom. Djevoda, 2009. Kada je počeo rat, vi ste mogli otići, imali ste i kamion, čime ste... Imali smo i kamion i kola, ali nismo, djeca neće, kako će vratiti Bosnu? A da mi kažu, idemo nekud. Djeca nisu htjela? Ja. Djeca, ko će vratiti Bosnu? A ja! Kaže, ako je od Allaha, kaže... Kaže, slađe od mene, ako je od dušmana, uzu ga namjerno, da buda, kaže, nemo ni mala nije vlada. Sam da me Allah podari svakome zdravlja i ja sam zadovoljna sa čašom vode. I sa razgovorom. I sa razgovorom fino da popričamo i čašom vode i da popričamo, ali uz kahu se ono priča, pa jao, eto te. A ima danas svako i da nema jedno s drugom da progovori, nije bitno, ni bitno je riječ i čovjek, to je bitno, samo. A ono je sve provoljeno. A ista situacija što su sinovi od Nure htio je i Senad, sin od Refije. I on je ni 18 godina nije imao. 18 godina imao kada se, 17 bilo kada je se zaratilo, 18 bilo mu je... Što je rekao, neće da ide, jel? Kaže, ko će braniti Bosnu kad mi odimo svi od ovdje, kaže, ja neću. Znate što je meni nekako, uvijek se najviše pitam, da Bog da mi svi živjeli, opet to je Božja volja sudbina, ali ko će živjeti? Evo, majka Hatidža je otišla, preselila, majka Hajra isto. Kad majke više ne budu ovdje, ko će ovdje živjeti? Niko. Niko. Onaj Dodik organizovao orkestar, ja sam rekla visokom predstavniku, ono je naše predsjedništvo, ono je naš grad, ono je naša zgrada, ono je naša ljepota, ono nije birtija. Ja, ono je novo pisao. Da, novo Šmitu, ono nije birtija. Ovako zbao, nije bilo kamere, nije mediju, htio je samo sa nas 4, pristanci udruženje u 4 oka da niko ne zna da smo mi ispred ovo sad. Je li to u redu? Šta smo mi gledali onu večer u predsjedništvu? Pa šta man da dođe neki preko Srbije, Sokoca, ona Jalijaš da zapali, ono do krajne i dode i gotovo. Šta bi bilo? On kaže, on je rekao, kaže, za nje se priprema, ali polako kao. Priprema se? Kao sankcije, kao nešto se priprema, ali to kaže ne može to ovako odmah preko noći. Rekao, tako nam je bilo za Srebrenicu, ne može preko noći. Ma ne, oni hoće svoje. I meni, i to mi jedni. Evo, kako god sjedi. Kako viče muslimane, a neće rekne Bosanac, da jezika previje. Pa je bosanski, muslimani su tam tu Turskoj ili ne. A ja, mi smo ovdje svoje... A i Dodik je Bosanac. A i on Bosanac, išla mu rijeka u kuću tamo. Bosanska. A ja. Što nam niste mogli za orkestar, mi bi s njim završili. Ne bude šta god. Jaj, kako bi nas 20 s njih u razvoje, ja ne znam šta bi, ja bi prva ušla. Da Bog da umrla ne dočekala sutra dana. U predsjedništvo. Sad Dodik nam ne bi izašao, ja bi ga odvela gdje ja znam. Sa 20 žena. Pada mrak, valja, dug je prut predama. Šta misliš kakav ovdje mrakača? Kad se pokajaš što se vratila, kad slušaš ove priče... Pa kako ću se pokajat kad... Ili ovo motivacija. Motivacija. Pa ja ovdje pripadam. Ja sam se ovdje rodila, eto ja sam živjela skoro 30 godina vani i ne može se to, opet mi je draže ovdje sjest, evo šta god da imamo. Daj ti njima za moje unuke. Gdje je ljepše? A unuke što Nura i Ahmet imaju, ja mislim da su mladi ljudi ovdje budućnost. Ja svaki put kad sam došla i sad sam bila 5 mjeseci od aprila do septembra u Bosni prvi put, toliko dugo, poslije 30 godina, onda sam morala za jednu izložbu nazad u Ameriku, sad sam se vratila. Ali sve mlade ljude, uključujući vaše unuke, godišta, mladi ljudi su u budućnost. Ja mislim da se ovi stariji sam trebaju smakiti i osloboditi prostora. Jer mlade koje ja upoznajem, ja ne mogu sad da dođem kako su tako obrazovani, talentovani, puni ideja, njima samo treba prostora. Hvala.